prijava, numeriranje i zdravstveni pregled na kupalištu Stoja održati će se od 8.30 do 9.45, a kotizacija iznosi 50 kuna. Start je predviđen u 10 sati. Prilikom najave ovogodišnjeg 40. mini maratona na Mornaru se ispred plivačkog kluba Pula pojavio i naš reprezentativac Bruno Blašković. Bruno već 2 godine trenira i studira u Americi. Doma je predivno, imamo predivno je vrijeme i stvarno se ne mogu ništa buniti tu kad sam ovdje. A gore, evo, vraćam se prije mjesec dana, na pola puta sam, ne mogu se žaliti, treninzi su izuzetno teški, ekipa je dobra, stvarno svi rade izuzetno jako i sve. Što se trenera tiče, isto tako su jako, jako napredni i željni rada i ono, stvarno nema ništa za reći protiv njih. Kako su ti planovi za budućnost? Pa sad planovi za budućnost, sad još 2 godine sigurno završiti tamo faks i naravno plivat za moj faks, a nakon toga sve su opcije otvorene, još uvijek nisam išao u toliko daleko. Gledam da sad kroz sljedeću godinu pokušam se približiti ili ako ne isplivati normalno za olimpijadu. A poslije nakon toga su sve opcije otvorene, još uvijek nisam do toga stigao. Hvala. Službeni završetak utrke, odnosno prestanak mjerenja vremena plivača, predviđen je za 11.30, a zajednički ručak i druženje u podne i po. Kategorije natjecatelja su početnici 2008. godine i mlađi, kadeti od 2006. do 2007., mlađi juniori od 2004. do 2005. godine, juniori od 2002. do 2003., mlađi seniori od 1990. do 2001. godine, seniori od 1980. do 1989., mlađi veterani od 1969. do 1979., veterani od 1959. do 1968. godine, te stariji veterani od 1958. i stariji. Prilikom ulaska u cilj potrebno je, kažu organizatori, ciljnu ploču taknuti rukom na kojoj se nalazi čip, a prilikom prijave, odnosno registracije, natjecatelj na korištenje dobiva čip za elektronsko mjerenje vremena koji mora nositi tijekom trajanja utrke. Rekord staze za muškarce je iz 2017. a vlasnik je Talijan Nicola Roberto. Njegovo je vrijeme bilo 19 minuta i 1 sekunda, dok je kod žena iste godine rekord isplivala Vasiliki Kadoglu u vremenu od 21 minute i 14 sekundi. Organizatori napominju kako očekuju od 280 do 300 plivača, a netko od njih ako uspije oboriti rekord staze, biti će nagrađen sa 500 kuna. Održana je konferencija za tisak na kojoj je predstavljen program Kino History, Kino History, koji nas očekuje od petka u Arheološkom parku Nezakci. Što su pripremili za ovu godinu, na jednu od najčarobnijih pozornica u Istri, saznali smo direktorice turističke zajednice općine Ližnjan, Natali Palko Zirdum. Ove godine otvaramo filmske večeri sa nastavkom filma 300. Radi se o filmu 300 Uspon carstva. Drugu večer imamo, pa recimo onako jedan most u zadnju večer, jedan onako prijelaz. Radi se o filmu Percy Jackson i Olimpijci, Kradljivac gromova. U stvari to je jedan fantasy film isto koji spaja moderno doba sa grčkom mitologijom, gdje je Percy Jackson u stvari polubog. A što će on raditi, koga će spašavati, to će se otkriti u subotu 17. kolovoza. Kako sam rekla da je taj film zapravo most u zadnju večer prikazati će se filmski junaci koji obožavaju ne samo najmlađi, nego mislim sve dobi vole Asterixa i Obelixa. Dakle, simpatični Asterix i Obelix u nedjelju na filmskom platnu veličine 4,5 sa 8 metara.
sinkronizirani crtić na hrvatskom. Titlovi naravno će biti na engleskom za strane posjetitelje. Eto, svi su dobrodošli. Ulaz za sve tri večeri je besplatan. Osigurano je 100 stolica, no kao i prošle godine i ove godine pozivamo sve da ponesu sa sobom, da li ležaljke, stolice rasklopive, šugamane, ko šta voli. I naravno neka uzmu sa sobom hladne napitke, frižiderčiće, grickalice. Tamo ima mjesta, mogu se ugodno raskomotiti i pogledati odlične filmove. Jedan od glumaca koji je od samih početaka uključen u projekt oživljavanja Nezakcija je Šandor Slatski. Pogledati film pod nebom, pod zvijezdama je uvijek jako emotivno. To znamo i po Puli, po Pulskom filmskom festivalu, uvijek je drukčiji doživljaj jedan. Nezakcija je poseban zbog toga što nosi cijelu priču našeg poluotoka. I tamo počinjemo, tamo su stvarno naši korijeni i to sigurno daje još jedan dodatni ugođaj i atmosferu samo tome. Udruga Medulin Art nikad ne miruje. Ovog puta odlučili su se organizirati jedan potpuno novi event kako bi na Medulinsku rivu privukli što veći broj zaljubljenika u nakit. Pozvali su različite dizajnere nakita na prvi jednovečernji fest ručno izrađenog nakita Jewelry Under the Stars. Ponukani mnogim idejama i jednim događajem koji je bio pred nešto više od mjesec dana, nastavili smo ovu zanimljivu manifestaciju. Ovog puta odlučili smo se za otvoreni prostor, za Medulin, pa smo htjeli predstaviti dizajnere nakita koji su nam se u velikom broju pridružili. Zahvaljujemo im na tome, njih je točno 18. Predstavljaju znači svoje kreacije u različitim zaista materijalima i tehnikama. Velika prigoda upoznati upravo te ljude i njihov način kako stvaraju ta svoja mala umjetnička djela. Adriana Peruško iz Adri Nakita rekla nam je koliko znači imati ovakvu mogućnost za jednog kreatora. Vrlo je važno. Sa Medulin Artom surađujem jako puno vremena i baš sam oduševljena ovom organizacijom svo ovo vrijeme u kojem smo znači pripremali ovaj event, jer kako smo zadnji put isto imali jedno predstavljanje, to se samo nekako nadogradilo. Danas je to i prodajna izložba i na licu mjesta što mi radimo, jer to je stvarno sve ručni rad, a vrlo je važno. Meni isto osobno vrlo važno jer sam otvorila domaću radinost, ma evo sad će biti skoro godinu dana. Tako da svaki izlazak je važan za svakog od nas. Zinku Dobrovolni, slikaricu iz Rijeke, upitali smo koliko je teško naučiti tehniku s kojom se predstavlja. Tehniku vrlo lako naučite, vrlo brzo i vrlo lako, ali morate imati u sebi jako puno mašte, da ne kopirate druge, da budete svoja i... Čujte, od ovih materijala koje ja radim, radi jako puno djevojaka, ali ja uvijek gledam da budem drugačija, ja se osjećam onda posebnijom, mislim i svaka od njih. Možemo li reći da su to male skulpturice? Pa može, u tome ima puno umjetnosti, jako puno. Evo imam jednu tu svoju ogrlicu na kojoj sam aplicirala svoj akvarel, jednu sličicu koju sam ja naslikala. To vam je ona ptičica tamo na onom vratu. Da, i jako volim slikarstvo i s tim se bavim cijeli život, tako da mi je to i sad unesem malo i toga u ovo. Evo, s obzirom da niste Puležanka, da doznamo kako do vaših radova. Trebam dati svoje podatke, pa mogu svratiti u taj moj dućan koji se zove Paleta Art u Rijeci, u Starom Gradu. Mogu svim dati broj telefona. Ne. Imate Facebook ili Instagram? Imam Facebook, Zinka Dobrovolni. Tako vas nađemo i onda tako možemo nađite, pronaći sve što radi. Mogu vam dati broj telefona, nikakva tajna nije, mislim. Dobro, muž misli da možda dajem kameramanu, ne, on će to izrezati. Dvojac Vitrum Infabula već 10 godina izražava se kroz tehniku stakla. Svi naši predmeti su neka igra, znači naše naušnice su međusobno zamjenjive, žena si može kupiti jedan par, sljedeći put drugi, izmjenjivati, svaki put neku novu priču si slagati, to je u biti Vitrum Infabula, znači staklo u priči uvijek je nešto, neki novitet tražimo, to želimo biti drugačije.